Održana svečana sjednica Stožera civilne zaštite Krapinsko-zagorske županije povodom obilježavanja Međunarodnog dana civilne zaštite. Prvi puta pobratimili se gradovi Hrvatske i Malte. Prijem za delegaciju malteškog St. Paul's Bea. Predstavljen program 15. glazbenog festivala u Krapini. Poštovani gledatelji, dobar vam dan. Gledate podnevne vijesti televizije Zapad. U oči Međunarodnog dana civilne zaštite i Dana civilne zaštite u Hrvatskoj održana je svečana sjednica Stožera civilne zaštite Krapinsko-zagorske županije. Primarni cilj sjednice bio je skretanje pozornosti na važnost rada hitnih službi u Krapinsko-zagorskoj županiji. U Zlatar Bistrici održana je svečana sjednica Županijskog stožera civilne zaštite, a ujedno je obilježen i Međunarodni dan civilne zaštite i Dan civilne zaštite u Republici Hrvatskoj. Primarni cilj sjednice je podizanje svijesti javnosti i opasnostima i skretanje pozornosti na važnost djelovanja i rada hitnih službi na području županije. Te operativne snage na neki način napravio kratki prikaz svog djelovanja u prošloj godini i svi zajedno skrenemo pozornost na važnost naših hitnih službi. Protekla godina je bila također i teška, izazovna za sve nas, pogotovo za pripadnike operativnih snaga Stožera civilna zaštita. Pandemija koronavirusa potvrdila je potrebu organiziranja, pripremanja te zajedničkog djelovanja svih dionika sustava civilne zaštite. Suradnja pripadnika sustava civilne zaštite na području naše županije svih ovih godina bila je veoma uspješna i zadovoljavajuća. Župan Kolar osvrnuo se i na trenutno stanje u Republici Ukrajini, te naglasio da će se Krapinsko-zagorska županija uključiti u zbrinjavanje izbjeglica. Ono što je sigurno da su naše operativne snage već i danas spremne i da u slučaju nekog većeg vala dolaska izbjeglica u Republiku Hrvatsku mi smo se spremni uključiti u manju od 24 sata. Koliko će to biti potrebno, u kojem obimu, to će se naravno koordinirati sa nacionalne razine. Nakon sjednice organiziran je razgled vozila i opreme civilne zaštite, koja se koristi u raznovrsnim akcijama spašavanja. U tome su se djelovala i djeca, a cilj je bio educirati najmlađe o rizicima i opasnostima te kako pravilno postupati u takvim situacijama. U gradu Oroslavju održalo se svečano otvorenje obnovljenog Doma kulture. Večer je upotpunilo i potpisivanje povelje o bratimljenju grada Oroslavlja i St. Paul's Bea s Malte. U gradu Oroslavlju održano je svečano otvorenje obnovljenog Doma kulture. Posebnostnom događaju dodaje potpisivanje povelje o bratimljenju gradova Oroslavje i St. Paul's Bay. Povelju su potpisali gradonačelnici Viktor Šimunić i Alfred Grima. Iznimno sam ponosan kad smo doveli cijelu delegaciju sa St. Paul's Bay-a. Osim kad je ovo veliki povijesni događaj otvorenje Doma kulture za naš grad, smatram da je ovo iznimno velik i povijesni trenutak, jer se po prvi put pratime dva grada iz Hrvatske i Malte. I am very pleased as well being here to sign this agreement, which I believe and my council believe that it will benefit not only the localities but both countries who happen to be both of us in the EU, members of the EU. And obviously we look forward from our side to make this journey stronger by the day. Svečanost je i prisustvovala zamjenica župana Krapinsko-zagorske županije Jasna Petek, uputivši čestitke na novo otvorenom Domu kulture. Želim zaista da ovo mjesto bude mjesto lijepih, veselih susreta, druženja, prijateljavanja, ali i učenja naravno, i nadamo se da će Krapinsko-zagorska županija biti dio toga u budućnosti. Izaslanik predsjednika Republike Hrvatske Siniša Hajdaš-Dončić pridružio se čestitkama i poručio kako će suradnja sa Maltom mnogo doprinijeti u svim pogledima. Viktor i Oroslavlje su vrlo brzo našli partnera na Malti, gospodina Alfreda, i mislim da će suradnja, dakle ne samo u ekonomiji nego u kulturi, sportu, svemu zapravo što mogu dva grada zajedno uspostaviti, biti dobra.
I to je zapravo dobro, ne samo za Oroslavlje, to je dobro i za Zagreb, dobro i za Hrvatsku. Stoga još jednom čestitke svima i što više, da tako kažemo, zajedničkih inicijativa i zajedničkih akcija. Hvala vam lijepo. Među okupljenima bilo je i više članova Županijske skupštine, a u popratnom programu nastupili su učenici Srednje i osnovne škole Oroslavlje te članice Kulturno-umjetničkog društva Sloboda Oroslavlje. Zamjenica župana Jasna Petek održala je prijem za delegaciju malteškog grada St. Paul's Bay-a i gradonačelnika Oroslavlja Viktora Šimunića. Istaknuto je kako je ovo prvi puta da su se pobratimili gradovi dvije države, Hrvatske i Malte. Dok se na makrogeopolitičkoj razini događaju najcrnji scenariji, na onoj mikrorazini ipak se događaju i lijepe stvari. Pa su se tako grad Oroslavlje i malteški grad St. Paul's Bay pobratimili, prilikom čega ih je dočekala i zamjenica župana Krapinsko-zagorske županije. Ponovno dolazi do izražaja koliko je važno da međusobno surađujemo, da prijateljujemo, da smo spremni naše zajedničke interese realizirati na obostrano zadovoljstvo, da smo spremni na prijateljstvo i suradnju ne samo na regionalnoj, već i na globalnoj razini. Stoga pozdravljam ovo prijateljstvo i bratimljenje gradova. Zamjenica župana naglasila je kako postoje sličnosti i razlike između ovih gradova iz kojih upravo mogu proizaći brojni projekti. A gradonačelnik Oroslavlja rekao je kako je ujedno i ovo povijesni trenutak. Ovo je velika stvar za moj grad i za naše Oroslavlje, međutim ja smatram i trebalo bi biti da smo zovim zapravo svi na dobitku i cijela županija, jer premali smo da bi se delili i trebamo surađivati i trebamo im pokazati sve ljepote kak i našeg Oroslavlja, tak i kompletne županije. Hope that this is will not only benefit the localities, but most importantly, it will benefit both countries. This visit today shows that it's the start of a new adventure, where we see that the two countries, especially not the politicians, but the people on these streets, will benefit for the future. Velike stvari započinju malim koracima, pa je tako bratimljenje ovih dvaju gradova ujedno i jačanje dobrih odnosa između Malte i Hrvatske. Glazbeni festival u Krapini Gefuk na čelu s predsjednikom Adamom Končićem predstavio je program 15. po redu festivala koji podržava i Krapinsko-zagorska županija. Festival kazalište dovodi u različite zagorske gradove i općine, a posjetilo ga je tijekom svih ovih godina oko 80.000 gledatelja. Od 2008. godine glazbeni festival u Krapini Gefuk može se pohvaliti s gotovo 80.000 posjetitelja, čime je jedna od vodećih manifestacija u Zagorju. Ujedno je predstavljen i program za njegovo 15. jubilarno izdanje. Sjajne naslove koje idu iza toga, jedna zapravo vrhunska predstava privatne produkcije u kojoj će nam gostovati dakle neke osobe koje nismo baš navikli gledati na pozornicama u glumačkom svijetlu, a glumit će pred nama, dakle konkretno gospođa Zdenka Kovačiček, Sanja Doležal, Karmela Vukov-Colić sa dvije kolegice Mirno Medaković i Matijom Prskolo u predstavi Ljubav, gubici i moda. 30. travanj rezerviran je za nagrađivanu predstavu Škrta satiričnog kazališta Kerempuh, a cijelu manifestaciju podržava Krapinsko-zagorska županija. Zaista jedna lijepa kazališna priča koja kazalište dovodi u Zagorje, koja kazalište dovodi k nama, ne samo u Krapinu, nego i po cijeloj županiji, naravno uz podršku općina i gradova Krapinsko-zagorske županije. Ljubitelji filma Tko pjeva zlo ne misli imat će prilike pogledati poznate likove iz filma i na kazališnoj pozornici. Nakon dosta dugo vremena, osudio bi se reći da su svega dva puta bili na festivalu, dakle praktički zatvaranje festivala ovdje u Krapini, imati čast sa svojom predstavom Tko pjeva zlo ne misli, Hrvatsko narodno kazalište iz Zagreba. Dakle, vrhunska također predstava, vrlo posjećivana u Zagrebu i to nam je ono neki bonbon za kraj. Program Gefuka dostupan je na njihovoj novoj redizajniranoj mrežnoj stranici, a sam program započinje 22. travnja te će trajati do 8. svibnja.
Danas se tijekom dana na području grada Zagreba, Zagrebačke, Krapinsko-Zagorske županije očekuje djelomice sunčano vrijeme uz umjeren do jak vjetar. Najviša dnevna temperatura na području gradova Zagreba i Zaprešića kretat će se oko 8 stupnjeva, te Velike Gorice i Krapine oko 7 stupnjeva Celzijusa. Poštovani gledatelji, stigli smo do kraja podnevnih vijesti. Gledajte nas još u 17.30 te u Zapadnom dnevniku u 20 sati. Do tada, lijep pozdrav!